Da bi nam ovo bilo bliže, spomenut ćemo nešto što je aktuelno. A to je mjesec Šaban u kojem se mi nalazimo. Već 11 dana kako je nastupio mjesec Šaban. Jesmo li čuli za ovaj mjesec? Jesmo li čuli za njegove vrijednosti? Jesmo li čuli koliko je vrijedno postiti u ovome mjesecu? Jesmo li čuli koliko je poslanik alejhi selatu selam ovom mjesecu pridavao pažnju? Jesmo li čuli da je u ovome mjesecu lijepo raditi sve ono što se inače od ibadeta radi u Ramadanu? Jesmo čuli sve to? Sve smo to čuli, sve to znamo. Danas je 11. Šaban. Kad bi te neko upitao od toga što si saznao od vrijednosti mjeseca Šabana, šta si prakticirao ovih 11 dana? U čemu se razlikuje tvoj život praktičnom dijelu u ovih 11 dana u odnosu na život prije ovih 11 dana? Koliko posta? Koliko Kur'ana? Koliko dove? Koliko sadake? Koliko dobrovoljnog namaza? Koliko? Neka svako sebi odgovori. I onda iz toga izgovora, to jeste objektivnog analiziranja svojeg stanja i nemarnosti koje ćeš da uočiš 100% ako si prema sebi iskren, osim ako hoćeš samog sebe da lažeš, a to ti uopšte ne koristi, nego ti je bolje da prema sebi budeš iskren i da ono što ne valja popravljaš, nego da živiš u nekim zabludama, nekim obmanama da si ti maša Allah. A pričati se mjesec dana u mjesecu vrijednosti i to ne utiče ni najmanje da se čovjek pomjeri sa neke tačke napretka kad je u pitanju ibadet. Iz ovog odgovora samome sebi, svako ponaosob samom sebi, jasno će ti biti jasna razlika između nas i prvih generacija muslimana. Što su oni bili to što su bili, a što smo mi sad ovdje što jesmo i gdje smo. I u kakvom su halu. I kakav je njihov odnos bio i prema gospodaru i položaj u odnosu na druge narode koji su bili oko njih i kako su ih ti drugi narodi tretirali. A kakav je naš položaj i kakvi smo mi u odnosu na narode koji nas okružuju i kako nas narodi koji nas okružuju tretiraju. Sve će ti biti jasno. Jer su te prve generacije najbolje generacije. I kad čovjek hoće samog sebe da izvaga, vaga s tim prvim generacijama. I ako pogledate u te prve generacije, vidjet ćete da su one posebne u odnosu na one koji dolaze poslije njih, po tome što čim su naučili neko znanje o nečemu, čim je naučio da mu je nešto Allah naredio da uradi, on to odmah radi. Čim je naučio da mu je Allah nešto zabranio, on to odmah ostavlja. Čim nauči i čuje da ga Allah podstiče da radi neka dobra djela za koja će imati velike nagrade, on to odmah radi. Poslušajmo samo nekoliko primjera. A prije toga poslušajte kako Allah i na koji način Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu upoređuje osobu koja nosi znanje ili osobe koje nose znanje, a po tome znanje ne rade. Pa kaže: "Meselu allazina humilu teurate, thumma lam yahmiluha kemethelil himari yahmilu esfara." Primjer onih
kojima je naređeno da rade po Tevratu, knjizi koju im je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, a oni po njoj nisu radili, je kao primjer magarca koji nosi knjige. Je kao primjer magarca koji nosi knjige. Magarac koji nosi knjige, natovariš na njega šta hoćeš. Natovari na magarca Buhariju, Muslim, Imam Tirmizi, na mushafe, tefsire, natovariš šta hoćeš na magarca. I on nosi sve to. Kakva fajda tome magarcu od toga znanja koje nosi? Kakvu vrijednost taj magarac ima zbog toga što nosi? Nema nikakvu vrijednost. Takav je hal osobe koja gomila znanje, gomila informacije, a prema njima ne osjeća nikakvu odgovornost. Znao, ne radi sve mu jedno. Čuo, sve jedno. Ne osjeća odgovornost prema informaciji, prema znanju. Ne osjeća odgovornost prema Kur'anu. Ne osjeća odgovornost prema onome što je govorio Allah poslanik alejhi selam. Nemate odgovornosti. O čemu god da mu pričaš. Je li to namaz? Je li to zekijat? Je li to? Pričaš mu koliko hoćeš o tome. Braćo, braćo, to je obaveza. Braćo, to je Allah naredio. Braćo, veliki grije da to uradi. Braćo, nemojte. Braćo. Ništa ne dopire.